želimo upozoriti na neke probleme. Uz mene ovdje je predsjednik vijeća gradske četvrti Donji grad Petar Paradžek i mi ćemo govoriti o nekoliko stvari koje su po nama urgentne i koje treba podhitno rješavati. Znači 20 dana je skoro prošlo od katastrofalnog potresa koji nas je pogodio i možete i sami vidjeti po gradu kakva je situacija sa građevinskim materijalom i kako stvari izgledaju i smatramo da je nedopustivo da jednostavno danima stoje dimnjaci koji su građani u svom aranžmanu iznijeli ispod svojih kuća, a da niko to ne odvozi i da se jednostavno ništa tu ne radi. Namjerno sam sazvao pres konferenciju u Bakačevu jer ćete vidjeti tu jednu ulicu malu koja je potpuno zakrčena sa građevinskim materijalom i na samom trgu Bana Jelačića već nekoliko dana stoji nekoliko hrpa građevinskog materijala koji se ne odvozi. Moj prijedlog je gradonačelniku, jer vidimo da stvari ne funkcioniraju, da podhitno napravimo jedan sastanak, da vidimo kako možemo pomoći građanima i jedan od konkretnih predloga je da Zagrebačke ceste u ovom trenutku ne rade samo do 3 sata, jer vi da želite odvesti građevinski materijal, poslije 3 sata ga ne možete odvesti s obzirom da rade do 3 sata, nego da rade u produženom roku kako bi se to što prije moglo sanirati. To će tak sad stajat ono, ko zna do kada, ne? To se zapravo raspalo zim. Ruši se cijeli zim, ali na kraju to će tak stajat ko zna koliko. Mislim, kako bi rekao, nek dovede ove svoje koji su preplaćeni na žičari, pa nek to odvedi do Đakova.